Dobrodošli! Danas se bavimo temom o kojoj svi pričaju, a to je jedna od najvećih digitalnih promjena u hrvatskom poslovanju zadnjih godina. Fiskalizacija 2.0. Proći ćemo kroz sve što je bitno znati. Ovo je pitanje koje si trenutno postavljaju vajda svi poduzetnici. Ali bez brige. Cilj ovog pregleda je upravo to, da cijeli proces objasnimo jednostavno, korak po korak, bez nekog nepotrebnog stresa i tehničkog žargona. Krenimo od početka. Da odmah raščistimo. Ovo nije samo neko novo pravilo ili još jedan obrazac. Ovdje govorimo o potpunoj, temeljnoj transformaciji načina na koji firme međusobno posluju. Pa pogledajmo što to točno znači. Dakle, od 1. siječnja 2026. papirnati i PDF računi kakve danas šaljemo jedni drugima idu u povijest. Ideja Ministarstva financija je zapravo dvostruka. S jedne strane žele dobiti puno jasniji uvid u ekonomske tijekove, a s druge strane, i ovo je ključno za sve nas poduzetnike, cilj je smanjiti hrpu administracije i papirologije koja nam oduzima vrijeme. Sada, da bismo uopće mogli razumjeti o čemu se radi, moramo razjasniti dva pojma koja su u centru svega. E-račun i fiskalizacija 2.0. Zvuče slično, ali vjerujte, ključno je znati razliku. Do sada smo fiskalizaciju uglavnom povezivali s gotovinskim računima koje izdajemo građanima, jel tako? Pa, sada se taj krug zatvara. Proširuje se na apsolutno sve transakcije između firmi, znači B2B. Time Porezna uprava dobiva kompletnu sliku cijelog gospodarstva i to u stvarnom vremenu. To je, ukratko, ta verzija 2.0. I evo je, vjerojatna najveća zabluda od svih. Ovo je najvažnija stvar koju treba zapamtiti. Mnogi misle da već sad rade s računima jer, šalju PDF mailom, ali novi sustav traži nešto potpuno drugačije i, što je bitno, puno moćnije. Ova usporedba savršeno objašnjava o čemu se radi. PDF je kao da ste uslikali ispunjen papir. Netko sa s druge strane to mora gledati i ručno sve pretipkati u svoj program. Znamo kako to završi. Sporo je i uvijek postoji šansa za grešku. Pravi e-račun je s druge strane kao digitalni obrazac koji se sam popuni. Podaci jednostavno automatski uskoče iz jednog sustava u drugi. Bez tipkanja, bez grešaka. U redu. Teorija je, nadam se, jasna. Idemo sad na onaj najvažniji, praktični dio, rokovi. Ključno je znati točno tko, što i najvažnije do kada mora napraviti. Implementacija ide u nekoliko faza. Sve počinje već na jesen 2025. kad kreće službeni period za testiranje sustava. Onda, od 1. siječnja 2026. kreće prva faza obveze, ali samo za one koji su u sustavu PDV-a. I na kraju, točno godinu dana kasnije, od 1. siječnja 2027. sustav postaje obavezan za apsolutno sve. Ajmo malo detaljnije o toj prvoj fazi. Pazite sad ovo, jer je izuzetno važno za manje poduzetnike, paušalce i udruge. Iako u 2026. možda još ne morate slati e-račune, vi morate biti tehnički spremni primiti ih. Zašto? Jer će vam vaši dobavljači, koji jesu u sustavu PDV-a, slati takve račune. Ta takozvana asimetrija znači da nitko ne može baš skroz odgoditi pripremu za 2027. Ova tablica to sve lijepo sažima. Fokusirajmo se na stupac za 2026. godinu. Tko je u sustavu PDV-a ima dvosmjernu obvezu, i slanje i primanje. No, za paušalne obrtnike ili udruge obveza je samo u jednom smjeru. Moraju biti spremni primiti e-račun. Tek godinu kasnije pravila postaju ista za sve. Sad kad znamo što i kada, glavno pitanje je kako. Srećom, cijela priprema se može svesti na jedan jasan akcijski plan od 4 koraka, pa idemo redom kroz njih. Ovaj plan pokriva sve, od tehnike do administracije. Prvi korak je odabir tehnologije, takozvanog digitalnog poštarena. Zadnji je, naravno, testiranje. A sad pogledajmo malo detaljnije 2 koraka koje će vjerojatno zahtijevati najviše posla. KPD kodovi, vjerojatno najveći operativni zadatak u cijeloj pripremi. Što to znači? Svaki, ali baš svaki proizvod ili usluga na računu morat će imati taj svoj jedinstveni KPD kod. A zašto? Pa to omogućuje državi detaljnu automatiziranu analizu svega što se događa u gospodarstvu.
Dobra vijest je da nitko ne mora te kodove pogađati ili učiti napamet. Državni zavod za statistiku je napravio besplatan online alat, aplikaciju Klasus. To je u biti jedna tražilica koja pomaže pronaći točan kod za sve što prodajete. I to značajno olakšava cijelu stvar. Znam, sva ova pravila, datumi i kodovi na prvu mogu djelovati kao nekakav teret. Ali ključno je pokušati sagledati širu sliku. Ova reforma nije samo obveza, ona je zapravo prilika da se poslovanje modernizira i dugoročno pojednostavi. Naravno, uz svaku veliku promjenu zakona postavlja se i pitanje, a što ako se pravila ne poštuju? Pa, recimo samo da je država pripremila vrlo jasne financijske poticaje da se svi usklade, odnosno kazne za one koji to ne naprave. A kazne stvarno mogu biti značajne. Evo, na primjer, samo za nepravilno arhiviranje e-računa u originalnom XML formatu, kazna za pravnu osobu može ići i do 66.360 eura. To je prilično jasan signal koliko se ozbiljno pristupa ovoj temi. Ali vratimo se na onu pozitivnu stranu. Cijela reforma je zamišljena kao, citiram, administrativna giljotina. Cilj je dakle jednim potezom odrezati svu suvišnu papirologiju, ručni unos podataka i one stare, neefikasne procese koji nas sve godinama opterećuju. A konkretne koristi su stvarno brojne. Zamislimo poslovanje bez onih obrazaca kao što su IRA i URA. Zamislimo da se ulazni računi knjiže praktički automatski, bez tipkanja. To znači ogromnu uštedu vremena, puno manje grešaka i, što je jako bitno, puno bolji pregled nad plaćanjima i likvidnošću. Na kraju, ovo je stvarno više od prilagodbe novom zakonu. Ovo je postavljanje temelja za budućnost poslovanja. Uz dobru i pravovremenu pripremu, ovaj prijelaz postaje investicija u efikasnost. Stoga, ključno pitanje nije samo jesmo li spremni za 2026. već koje sve nove prilike za rast i automatizaciju ova digitalna transformacija otvara.